Sabe, ouvido? Sabe, tesoura? Tá sonando aqui. Tá duzando. Tá teca. Tô indo ao topo. To znači, to je jedna velika bakterija. Kakva je to mirsa bakterija? To je bakterija koja ti može ući u stomak i može dobiti virus. Virus? Kakav virus? Pa virus jedne loptice. Pa si ti to vidio negdje? To je jedna pjesma. Kakva je to pjesma? Otpjevajmo. To je pjesma. I ta pjesma, ona. Tu imaju dvije djevojčice, znači one razbijaju virus. Jedna ovako s rukama, a jedna ne znam. Sa čime? Se bojuje se malo, ali se sjeća malo. Sa čime to se boji? Sa virusom, tim loptica boljevi i tako to. I to tako pjeva pjesma. A kakve boje ta loptica, taj virus? Pa... taj virus nema ni boje, ni boje, svu potrošu. Skoro kad se nešto uči i piše se i sjedi se i nešto se crta. Skoro kad neki idu u školu. Šta se zbiva u školi, šta se radi tamo? Uči se ova... brojeve. Brojeve. A škola kad uzme stesan, mama ti uze televizor, mama ti odze daljinski. To je škola? Pa to je samo ovako odeđe vrtić, to je samo bliže moga vrtića. Škola je neko uči tu. Škola se uči slove i brojovi. Ljubanova je voć. Kako? Ljubanova je voć. Ljubomora je voće? Da. Kako je to voće? Tropsko možda? Da, to je tropsko. Samo one, zašto ona zivi? Ona zivi školu u šum. U šum? Da. Koje šum je? Afričkoj? Ne, nego zivi onoj dugoj, gdje tam pande zivu. Gdje žive pande? Da. A gdje to žive pande, ja ne znam. Tamo skroz daleko. Skroz daleko? Da. Kad budničec fino naspavao, onda ideš u vrtić, onda budeš ljut. To znači da si ljubomoran. Šta još može biti ljubomora? Kad malo budeš nervozan, kad budeš ljut, kad nećeš sjesti, kad nećeš poslušati za tu šteljicu. Vrijeme to je nešto, može se koristiti i za trening. To je, ima jedan čepni sat što se uključi i koliko brzo ljudi trče i kad dođu, a ako ne stignu, onda kaže svako cijel i onda istekne vrijeme. To je ona kao štoperica, jel? Pa vrijeme što je kiša, sunce i oblačno. Kiša, sunce i oblačno, ma nemoj. Da, i kad pada led i snijeg. To je kad provodiš vrijeme sa prijateljima, jel tatom, jel mamom, jel bratom, jel sa nekim. Vrijeme je kad oblak siđe, a sunce najče, a kisa počne radovati. To je bio video. To je bio tešeta. To su notke.
kvalitet.